Podrumi spremišta tavani i dalje su krcati ilegalnim oružjem. Sve je više onih koji se od svojih ubojitih igračaka odvajaju. To je stvar koja more pojedincu i grupi ljudi donest neko zlo, pa ga najbolje vratiti. Protiv građana koji dragovoljno predaju oružje neće se pokretati ni prekršajni ni kazneni postupak. Koliko je oružja bilo po kućama, najbolje govore brojke. Policijska akcija počela je 2007. godine. Građani su do sada predali više od 3 tone eksploziva, više od 9000 komada raznog oružja, gotovo 90000 minsko-eksplozivnih sredstava. U 8 godina akcije policija je zaprimila i gotovo 4 milijuna komada streljiva različitog kalibra. Iako kazni za vraćanje oružja nema, još uvijek ima onih koji ubojite naprave ostavljaju u blizini škola, vrtića, nerijetko ih bacaju u kante za smeće. Apele policije kao da ne čuju. Da ne ostavljaju oružje i minsko-eksplozivna sredstva u blizini dječjih igrališta, u kontejnerima, u blizini cesta, odnosno na bilo kojem mjestu gdje bi do njih lako mogla doći djeca i ozlijediti se. Da Hrvati vole oružje govori i statistika. Svaki 12. legalno je naoružan, no sve više onih koji ističu kako nikakvom oružju nije mjesto u kućama. Ljudi popiju i za jednu riječ neko potegne oružje, znate kako. Pa uvijek prijeti opasnost zloupotrebe da ne nađu djeca i to već je bilo slučajeva takvi. Predaja oružja vremenski je neograničena.